Koji su uzroci ciste jajnika? Cista jajnika je vrećica, ispunjena tekućinom koja se razvija u jednom ili oba jajnika. Ciste jajnika su općenito male, ali neke mogu postati vrlo velike veličine. Cista jajnika može uzrokovati bol ili krvarenje, osobito ako pukne. Hormonalni lijekovi ili kirurška intervencija tipični su načini liječenja. Neki potencijalni uzroci ciste jajnika uključuju nepravilne menstrualne cikluse, neplodnost i hormonalne neravnoteže. Žensko tijelo obično proizvodi jedno jaje svaki mjesec. Tijekom ovulacije razvija se struktura nalik cisti, koja se naziva folikul. Taj folikul normalno pukne kada se jaje oslobodi kada folikul ne ruptira kao što bi trebao, može se razviti vrsta cista poznate kao funkcionalna cista. To su najčešće vrste cista jajnika i obično se otrapaju bez ikakve medicinske intervencije. Neovuliranje može biti među potencijalnim uzrocima ciste. Hormonska neravnoteža ili ozbiljna prekomjerna težina ili manjak ponekad mogu spriječiti ovulaciju, što potencijalno može dovesti do vrste ciste poznate kao folikularna cista. Ove ciste obično nestanu same za nekoliko mjeseci. Većina žena ne osjeća nikakvu nelagodu u vezi s folikularnim cistama. Žene koje doživljavaju bol općenito govore da je bol najgora oko normalnog vremena ovulacije. Entometrioza je jedan od najčešćih uzroka ciste jajnika. Endometrioza je medicinsko stanje koje uzrokuje vrstu tkiva koje raste unutar maternice kako bi rasla u područjima izva maternice. Ciste uzrokovane ovim stanjem često rastu prilično velike i mogu uzrokovati ogromnu bol kao i neplodnost. Stanje poznato kao sindrom policističnih jajnika je također jedan od uzroka ciste jajnika. Točan uzrok ove bolesti je nepoznat. A nalazi se kod zdravih žena kao i kod žena s hormonalnom neravnotežom. Policistični uzroci više strukih cista rastu na jajnicima što često dovodi do intenzivne boli i neplodnosti. Žene s ovim stanjem smatraju se rizičnijim za rak vrata maternice od normalnog. Dok većina uzroka ciste jajnika nije opasna po život, ciste mogu uzrokovati bol neplodnost i povećan rizik za ozbiljnije bolesti. Bilo kakve neobične simptome ili ekstremne bolove u vrijeme ovulacije ili menstruacije treba prijaviti liječniku. Daljnja testiranja mogu se odrediti kako bi se potvrdila prisutnost ciste jajnika, a zatim odrediti mogući uzrok. Hormonska terapija može biti propisana, ili u nekim slučajevima može biti potrebna operacija uklanjanja maternice, koja se naziva histerektomija